pozdrav svim našim gledateljima i čitateljima portala. Nalazimo se ovdje u Širokom Brijegu, u dvorani Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke, gdje je danas održan jedan zanimljiv, mogu reći tako, sastanak, a o svemu više na samom početku će nam reći gospođa Tatjana Kosar iz Udruge Utjeha, Udruga osoba sa posebnim potrebama, ovdje iz Širokog Brijega. Tatjana. Ovaj sastanak, znači, bio je predviđen sa predstavnicima vlasti Županije Zapadno-Hercegovačke. Znači, tema sastanka je bilo usvajanje lokalnog akcijnog plana i trenutno stanje, znači, položaj osoba s invaliditetom. Znači, da vidimo mogućnosti koje Županija nudi pri usvajanju tog lokalnog akcijnog plana. Znači, potrebna su mala, tako reći, mala sredstva da bi taj lokalni plan zaživio, a u stvari potrebna su nam sredstva, ljudska sredstva, znači kako bi predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, ministar rada i socijalne skrbi, predsjednik skupštine i svi zastupnici digli ruku i usvojili taj lokalni akcijni plan, znači da i naša županija bude jedna od tih koja će provoditi lokalni akcijni plan, u stvari da olakša put i nama i sebi kroz projekte iz Evropske unije. Osnovan je tu i gospodin Zuko, koji je već ranije dolazio u Široki Brijeg, kako se sjećam baš po ovom pitanju, i prošle ste godine tu bili, koliko je učinjeno na ovome što nam je gospođa Kosac. Pa da, pozdrav gledateljima. Mi smo bili nedavno ovdje u Širokom Brijegu, razgovarali smo sa koalicijom osoba s invaliditetom ove županije. Razgovarali smo o implementaciji strategije na ovom području, a radi se o strategiji za izjednačavanje mogućnosti osoba s invaliditetom, kroz usvajanje i implementaciju lokalnih akcijnih planova. I ono što mene kao koordinatora ovog programa u Federaciji raduje je da udruge osoba s invaliditetom u ovoj županiji rade ozbiljan posao, dobro se razvijaju, kadrovski se jačaju, imaju jasan koncept kako što je raditi, grade međusobne dobre odnose, odnose sa drugim koalicijama osoba s invaliditetom u Federaciji i polako grade partnerske odnose sa institucijama vlasti u ovoj županiji. Od danas na sastanku sa predsjednikom Skupštine i njegovim saradnicima mi smo otvorili mnoga pitanja vezana za status osoba s invaliditetom u ovoj županiji i zaključili smo da ovdje postoji veliko raspoloženje, da razumiju položaj osoba s invaliditetom, da su spremni da zajedno svi unapređujemo taj status i da zajedno sa federalnom vladom pravimo projekte, programe koji će obezbijediti ne samo da se ulažu sredstva iz ove županije, nego da se povlače sredstva iz nivoa federacije, da se povlače sredstva iz raznih projekata, prije svega projekata Evropske unije, koji na neki način se sve više tako koncipiraju da obezbjeđuju da sve ono što se radi kroz te projekte iz Evropske unije u stvari bude uvršteno pitanje invalidnosti, koncept invalidnosti i da se stvara društvo jednakih mogućnosti. Evo, spomenuli ste federalnu vladu, s nama je ovdje gospodin Dobrica Ljonjić, da ćemo i njemu dati priliku za riječ, pomoćnik federalnog ministra rada i socijalne politike. Kako se, gospodine Ljonjić, vaši? Ja sam danas izrazio zadovoljstvo što smo u Širokom Brijegu dočekani od predsjednika skupštine, županijske skupštine. To je najviši nivo koji je ovu ekipu dočekao, što smo cijelu federaciju, mi smo zaista na tome zahvalni. To pokazuje razumijevanje županijske vlasti za ovu problematiku i mi se nadamo sve bolje u suradnji. U toku je sa razine federacije implementacija nekolicine programa i projekata na Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, među kojima ističe izgradnju i adaptaciju doma, bivšeg doma za žensku delikvenciju u Ljubuškom, koji je uloženo nekoliko miliona. Također, ističem projekat koji je implementirao vaš Centar za socijalni rad u toku prošle godine, koji je ocjenjen na razne federacije kao najbolji i najuspješniji program iz ove oblasti za razne cijele federacije. To je projekat vrijedan 20.000 maraka. I mi nastavljamo i u ovoj godini u suradnji sa županijskim i lokalnim vlastima na daljoj implementaciji
pomenuti dokumenta koji je u kulturu strategija za jednake mogućnosti za osobe s invaliditetom 2011-2015. godina i koja, za koju primjećujemo da daje rezultate. Ti su pomaci mali za sada, ali značajni zato što su proizvod povećane svijesti o potrebi da svi nivoi vlasti i svi odgovorni u društvu poduzmu nešto radi toga da se osobe s invaliditetom osjećaju prihvaćenim u društvu. Prevazišli smo znači, situaciju i stadij da je problem osoba s invaliditetom isključivo nekad bio vezan za resorno ministarstvo rada i socijalne politike. To je, znači, na pragu smo da shvatimo da svaki resor oblast ljudskog djelovanja tako, ima nešto učiniti za osobe s invaliditetom. Zdravstvo, školstvo, prostorno uređenje, socijala itd. Znači svi da poduzmu ponešto i oni će se osjećati ravnopravnijim i prihvaćenim članom našeg društva. Tu u Županiji Zapadne Hercegovačkoj zasad gdje u dobrom pravcu ja se nadam samo bolje. Evo Tatjana, lijepo je ovo čuti i od gospodina Zvuke i gospodina Jonjića. Što nam ti još možeš reći, kakva su vaša daljna očekivanja? Naša daljna očekivanja, mi svi znamo, znači da imamo, hajde tako reći, dobru suradnju sa vlastima, znači ne idemo onim koracima, znači 3 stepenice naprijed pa nas vrate na prvu stepenicu, idemo korak po korak, stvari mic po mic, što ja volim reći. Polako, polako, ali sigurno. Ono što, znači, na kraju je bio istupa, znači, moja želja, kao i svih ostalih, znači, vjerujem osoba s invaliditetom, da, znači, da se usvoji ova strategija, znači, a na kraju svega toga, znači, bih zahvalila predsjedniku Skupštine i svim njegovim pomoćnicima što su se udostojili primiti nas, stvari saslušati nas, naše. Evo može još kratko za gospodina Zuku, iskustva zemalja u susjedstvu, koliko je Bosna i Hercegovina tu blizu ili daleko od onoga što se u susjedstvu događa? Malo je Bosna specifična zbog svog uređenja, teško poređivati Bosnu s drugim državama, pošto imamo dva entiteta faktički koje su po nekim nadležnostima u rangu država, maltene, i nisu na jednak način uređena pitanja u Federaciji Republike Srpskoj, što je malo komplikuje situaciju. Ono što možemo reći, Hrvatska i Slovenija idu poprilično ispred nas u konceptu razvoja. Ne ulazim sad kakva su primanja, šta ko može dobiti od države i tako dalje. Ja govorim o stvaranju ambijenta u kome će biti velike šanse za jednake mogućnosti. U Federaciji je to tek na početku. Srbija i Crna Gora su idu malo naprijed, malo nazad. Oni često znaju restrikcije to prebasti na ovo područje socijalne zaštite i oblasti koji su od posljednice za osobe s invaliditetom. Ali ono što mi smatramo da je važno u Federaciji Bosne i Hercegovine, govorim sad o Federaciji, je to da nađemo jednu sinergiju, da nađemo partnerski odnos i da zajedno rade organizacija osoba s invaliditetom, federalni nivo vlasti i županijski nivo vlasti. Ako taj trokut napravimo na način kako je to najbolje u ovom trenutku, onda ćemo dobiti vrlo brza rješenja, vrlo jeftina rješenja i ona rješenja koja će biti od interesa osoba s invaliditetom, a koje će moći podijeti ovo društvo i na neki način moćemo stvoriti koncept da svak na mjestu gdje radi, djeluje, ma šta radio, u stvari radi za osobe s invaliditetom. Ako svi uradimo nešto, dobit ćemo svi puno. Ako bude radili samo jedni segmenti, na primjer, kao što je bilo do sada, samo socijalna zaštita se radi, pa je osnovno svijetom, ostali svi po strani, nikada nećemo pitanja riješiti. Ali ako sva ministarstva, sve županije, sve općine, urade ono što je u njihovoj nadležnosti za ostale građane, pa da budu i za osobe s invaliditetom, mi ćemo relativno brzo, ako ništa definisati jasan pravac, kuda mi to želimo ići, i šta ćemo dobiti u nekom narednom periodu. Ono što je dobro za nas osobe s invaliditetom, pa i za našu državu, je to da mi možemo povući jako puno sredstava iz svijeta, iz Europske unije, iz USAID-a i ostalih tih institucija međunarodnih koje finansiraju projekte koji se odnose na ljudska prava i jednake mogućnosti. Dobit ćemo pare, a nećemo morati vratiti. Za razliku od para koje dobija država u kreditima, jer po kreditima, a onda ih mora vraćati.
mi što dobijemo, to smo dobili, to se ovdje troši i ovdje se rješavaju naši problemi. To ne možemo sami raditi, ni osobe s invaliditetom, niti sama država. Moramo to raditi zajedno i u partnerstvu, mi možemo relativno brzo napraviti jasan koncept kuda želimo i kad tamo očekujemo da ćemo stići. Najgore čekati. Sve dok čekamo, ne radi se ništa. A kad krenemo, onda je velika šansa da uspijemo. I to je naša neka filozofija. Mi vam svakako želimo da nađete ta najbolja rješenja o kojima je gospodin Zupo tako lijepo govorio i da se što prije do tih rješenja dođe. U svakom slučaju, hvala vam još jednom. Hvala vam.